Novo savjetovalište će besplatno pružati i psihosocijalnu pomoć, a lista korisnika je dugačka. Pored osoba koje imaju problem u porodici, neki drugi pravni ili psihosocijalni ili eventualno bračni ili predbračni, mi ćemo raditi na poseban akcenat, u stvari stavljamo na samohrane majke i na žrtve nasilja. Korisnici savjetovališta mogu očekivati razgovor sa osobom koja će postati partner u rešavanju njihovih važnih pitanja i problema. Klijent koji se uključi u naš trijažni postupak i u proces savjetovanja, on će nakon završetka savjetovog rada sa nama imati kao rezultat, to je posljedicu, stalno praćenje od strane naših stručnjaka, psihologa, sociologa i socijalnih radnika putem maila, poštom ili eventualno ličnim dolaskom u porodično savjetovalište. Osim rada sa pojedincima, stručnjaci će raditi i sa porodicom. Raditi sa pojedincem, ne raditi sa porodicom nema nekog velikog efekta, tako se uključuje i porodica u cijeli taj proces, a postoje i grupni radovi u smislu da ljudi imaju običaj da kada imaju neki svoj problem, ako ga podijele sa više njih koji imaju možda sličan problem, nekako se bolje i osjećaju. Projekat je podržala Kancelarija programa za razvoj Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori, a košta oko 18.000 eura. U projekat će biti uključeno 40 ljudi koji su prošli obuku stručnjaka iz Sarajeva. Preteča savjetovališta je Centar za podršku djeci i porodici, od kojeg je tokom 3 godine pomoć zatražilo oko 70 osoba.